Glava 9. Vidjeh Gospoda, a on stajaše na oltaru i reče: Udari u gornji prag od vrata, da se zatresu dovratnici i rascijepi ih sve do vrha njihova. A što ostane iza njih, pobiću mačem. Neće uteći između njih ni jedan, niti će se koji spasti. Da se zakopaju u najdonji kraj zemlje, odande će ih uzeti ruka moja, i da izađu na nebo, odande ću ih skinuti. I da se sakriju na vrh Karmela, naći ću ih i uzeću ih odande. I da se sakriju ispred mojih očiju na dno morsko, ondje ću zapovjediti zmiji da ih ujede. Da otidu u ropstvo pred neprijateljima svojim, i ondje ću zapovjediti maču da ih pobije, i obratit ću oči svoje njima na zlo, a ne na dobro. Jer Gospod, Gospod nad vojskama, kad se dotakne zemlje, ona se rastapa i tuže svi koji žive na njoj. I ražljeva se sva kao rijeka i potapa se kao od rijeke Egipatske. On je sagradio sebi klijeti na nebu i svod svoj osnovao na zemlji. Zove vode morske i ižljeva ih po zemlji. Ime mu je Gospod. Nijeste li mi sinovi Izraelovi kao sinovi etiopski, govori Gospod? Ne izvedoh li Izraela iz zemlje Egipatske, a Filisteje iz Kapadocije i Sirce iz Cirene? Gle, oči su Gospodnje upravljene na ovo griješno carstvo da ga zatrem sa zemlje, ali neću sasvim zatrti doma Jakovljeva, govori Gospod. Jer evo, ja ću zapovjediti i razmetaću među svim narodima dom Izraelov kao što se razmeće žito u rešetu da ni zrno ne padne na zemlju. Od mača će poginuti svi griješnici između mojega naroda koji govore. Neće doći, niti će nas zadesiti zlo. U to ću vrijeme podignuti opali šator Davidov i zatvorit ću mu pukotine i opravit ću mu što je razvaljeno i opet ću ga sagraditi kao što je bio prije, da bi naslijedili ostatak i dumejski i sve narode na koje se priziva ime moje, govori Gospod koji čini ovo. Evo idu dani, govori Gospod, kad će orač stizati žeteoca, i koji gazi grožđe sijača, i gore će kapati slatkim vinom, i svi će se humovi rastapati. I povratit ću roblje naroda svojega Izraela, i opet će sagraditi puste gradove i naselit će se, i nasadit će vinograde i piti vino iz njih, i načinit će vrtove i jesti rod iz njih. I posadit ću ih u zemlji njihovoj, i neće se više iščupati iz zemlje svoje koju im dadoh, govori Gospod, Bog tvoj.